pa evo, iako nas je ujutro dočekao kišni dan, uspjeh prvog dana se već pokazao sukladno svim epidemiološkim preporukama i mjerama u cijeloj Hrvatskoj, za što odgovaram ja kao ravnatelj nacionalnog centra. Mogu utvrditi da je bilo nešto sporedno tehnički, zapravo čisto malih izazova, a sve drugo je provedeno. Kakvi su to bili izazovi? Čemu je bilo? Ti mali tehnički izazovi su vam uvijek iste naravi, a to je recimo nedolazak na pravu lokaciju učenika, onda da mi prihvatimo i smjestimo ga, međusobno skoordiniramo takve informacije tako da se to uspješno riješi. Jer eventualno kandidati znaju često zaboraviti, govorimo o kandidatima, ne o maturantima, znaju zaboraviti identifikacijski podatak. U 15. gimnaziji je danas također naravno počela državna matura ispitom hrvatskog jezika testom, na koji je pristupilo 219 učenika maturanata 15. gimnazije i 109 maturanata gimnazije Tituša Presvačka. Pa smo imali čast imati gotovo 330 maturanata, svi su došli na vrijeme, niko nije kasnio, svi su ušli, sve je bilo organizirano prema svim epidemiološkim zahtjevima i na kraju su bili zadovoljni svojim rezultatom. Evo, njihova percepcija je bila danas dobra.